Sezona Dubrovačkih muzeja završava izložbom Zrcalo koje pamti dagerotipije iz dubrovačkih zbirki. Izložena su djela koja su nastala iz najstarijeg fotografskog procesa pomoću kojeg se je dobivala unikatna fotografska slika koja se mogla trajno sačuvati. Sami proces nastao je suradnjom Nipsa i Dagera. U Francuskoj 1839. godine je predstavljen javnosti i francuska vlada je ubrzo nakon tog predstavljanja otkupila izum i poklonila ga cijelome svijetu na slobodno korištenje. 4 mjeseca nakon najave tog novog medija u Hrvatsku su stigle i prve vijesti o samom otkriću. U Hrvatskoj imamo prvog domaćeg dagerotipista već 1845. godine i to upravo u našem gradu, našega sugrađanina ljekarnika Antuna Drobca. Uz njega se dagerotipijom bavio još i njegov prijatelj Josip Betondić, ali nažalost nemamo sačuvanih njihovih uradaka. Ovo što imamo tu na izložbi, radovi su zasad neutvrđenih autora. Na izložbi je predstavljeno 10 dagerotipija sačuvanih na dubrovačkom području. Radi se o tome da ljudi jednostavno nisu dobro upoznati sa ovom najstarijom tehnikom i upravo zato smo se odlučili na ovu izložbu da bi ljudima pokazali kako se je to na samima početcima fotografije radilo. Najveći problem bio je doći do sačuvanih dagerotipija. Naime, ljudi jednostavno nisu znali što imaju kod kuće. Morali smo na široko objašnjavati o čemu se točno radi. Čak smo imali jednom prilikom nesporazum. Gospodin je jedan mislio da mi tražimo sliku, portret njegovog prapradjeda i kad smo mu došli u kuću, onda smo morali doslovce prstom uprijeti. Ma ne sliku, nego ovu malu fotografijicu na metalnoj pločici i onda je on shvatio o čemu se radi. Izložbena djelatnost u godini na izmaku bila je jako uspješna, istaknula je ovom prigodom ravnateljica Dubrovačkih muzeja. Imali smo gostujući izložbe iz drugih muzeja, imali smo svoje izložbe iz fundusa naših zbirki, ali i centralnu godišnju izložbu koju radimo uvijek sa vanjskim suradnicima, koja je evo ove godine bila posvećena Kneževu dvoru povodom 580. obljetnice izgradnje Onofrijeva dvora. Svi zainteresirani izložbu mogu posjetiti do 28. veljače 2017.